Prije svega ono što smo jučer mogli vidjeti vezano za uredbe o koeficijentima u državnim i javnim službama je da za jednak rad je napravljen pravedniji i jednostavniji sustav jednake plaće. Također ono što je ključno i što je cilj reforme je veće plaće za sve. Ako pogledamo da se nekoliko puta osnovica podizala, na to podizanje osnovice sada slijedi podizanje koeficijenata, dolazimo do kumulativnog učinka, dakle izrazitog povećanja plaća za preko 244 tisuće djelatnika u javnim i državnim službama. Ako uz to uzmemo i da je Državni zavod za statistiku objavio da je u studenom prosječna neto plaća porasla na 1208 eura, odnosno da se povećala za 30 eura u jednom mjesecu, onda vidimo da samo povećanje u jednom mjesecu je veće nego povećanje za cijeloga mandata SDP-a, koje je iznosilo 24 eura. I onda ti koji nisu imali nikakav realan rast plaća, koji su smanjivali i ukidali naknade i materijalna prava državnim i javnim službenicima, koji su smanjivali koeficijente, danas kada svima rastu plaće, idu govoriti nešto protiv rasta plaća. Tu je vrlo jasno tko zastupa interese radnika, tko zastupa povećanje i osnovice i koeficijenata, izjednačavanje plaće za jednak rad, a tko je onaj ko politizira, jer jednostavno kada je trebao i kada je mogao nije bio u stanju da to napravi. Što ako doista dođe do nekakvih odluka o štrajkovima, vidimo da, da se oni spominju sektoru zdravstva, obrazovanja, evo čekamo danas da vidimo što će odlučiti sindikati, što možemo očekivati? Pa ja vjerujem nakon jučerašnje prezentacije koju smo mogli svi zajedno vidjeti i gdje vidimo da praktički prosječan, dakle, porast je negdje 13,8%, kada se uzme i prošla godina, dolazimo do preko nekih 35% povećanja. Ako vidimo da je to u neto iznosima od 200 preko 600 eura, onda možemo vidjeti da stvarno to povećanje u vrlo kratkom vremenskom periodu je snažno, nikad veće u povijesti Republike Hrvatske, ali isto tako možemo vidjeti da su i resorni ministri rekli da je Vlada Republike Hrvatske i dalje otvorena za dijalog, dakle da i dalje postoje radne skupine koje će raditi i recimo na indeksaciji plaća sudaca i pravosudnih dužnosnika. I ja vjerujem da kao i javnost što je vidjela, da apsolutno svatko treba pozdraviti ovo povećanje plaća i u konačnici ovaj smjer koji Vlada u ovome mandatu pokazuje svih 8 godina, a to su konstantna povećanja i materijalnih prava i osnovice i koeficijenata. I ja vjerujem da prije svega oni na koje se to odnosi, dakle to su djelatnici u javnim i državnim službama, će biti zadovoljni sa ovim, podržat će ovo, a vjerujem da će onda i određeni pojedinci i predstavnici sindikata slušati upravo njih, odnosno njihovu bazu i one koje zastupaju, tako da vjerujem da do većih štrajkova ne bi trebalo doći. Kako je to najveći do sad napad premijera Plenkovića na neovisne institucije i kaže da svi koji dignu glas za Turudića će biti suučesnici u stranačkom olaranju državnim odvjetništvom. Sada je vrlo jasno da je upravo Milanović taj koji vrši konstantan pritisak na rad i djelokrug DORH-a. Upravo je on taj koji je bio rekao da premijer treba znati za tajne izvide, poput slučaja Janaf. U mandatu njegove vlade to je bilo normalno. Sada se nameće pitanje u čijem je to interesu. Da li je to u interesu pravde ili je to u interesu određenog uskog kruga pojedinaca. Ono što smo mi mogli vidjeti, dakle da po prvi put, sukladno izmjenama zakona o državnom odvjetništvu, postoji cjelokupna procedura koja pokreće se preko državnog odvjetničkog vijeća koje zaprima kandidature, pregledava, šalje ih Vladi Republike Hrvatske koja to prosljeđuje i nadležnome odboru za pravosuđe u Hrvatskom saboru, gdje smo imali praktički raspravu od više od 7 sati na kojoj smo mogli ne samo vidjeti njihove životopise i programe, nego i cjelokupna hrvatska javnost je mogla čuti od kandidata za glavnog državnog odvjetnika što je ono na čemu oni baziraju svoju kandidaturu i kako vide poboljšanje rada DORH-a. Nakon toga su se kandidati koji su dobili, dakle, pozitivno svjetlo od odbora proslijedili Vladi Republike Hrvatske, koja je, dakle, sazvala povjerenstvo
također izvršila još jedno dodatno ispitivanje koje bih ja rekao je bilo lišeno politikanskih pitanja koja smo imali od određenih pojedinaca na Odboru za pravosuđe, dakle pitanja koja su bila konkretna vezano za poboljšanje i materijalnih prava, za poboljšanje većega zapošljavanja, kadrovske politike, vježbenika, osnivanja visokoga državnog odvjetništva, rješavanja, dakle i pitanja koja se danas nameću, to je vezano i za međunarodni terorizam i sve ono u kojem svijetu danas živimo. I na temelju, dakle, tih programa, tih intervjua, tih odgovora su donijeli odluku i predložili za kandidata suca Visokog kaznenog suda, gospodina Ivana Turudića. Sada se loptica opet vraća na Hrvatski sabor, koji će i na plenarnoj sjednici još jednom raspravljati o predloženom kandidatu. Ukoliko on prilikom glasovanja dobije većinu od minimum 76 glasova, postaće, dakle, novi glavni državni odvjetnik Republike Hrvatske. I tu isto vidimo jasnu distinkciju i razliku između mandata Hrvatske demokratske zajednice, koja mijenja zakone kako bi se uveli javni natječaj, kako bi se uvela transparentnost, kako bi i građani Republike Hrvatske mogli čuti, vidjeti transparentno sve ono što kandidati predlažu, dok smo u mandatu, dakle, gospodina Milanovića, SDP-a, imali niti javni poziv, niti više kandidata, niti predstavljanje kandidata, nego jednostavno predsjednik vlade da svoje ime, pošalje Saboru i tu je priča bila kraj. Ja razumijem da su neki zbog toga nervozni, jer jednostavno mi više ne živimo u sustavu, u sistemu, ili ja bih čak rekao i državi, gdje su se vodile politički sudovi, gdje su se vodili politički obračuni preko sudova sa političkim protivnicima, gdje je politika bila ta koja sudi, istražuje, tuži, procesuira. Danas smo u samostalnoj, slobodnoj, neovisnoj Republici Hrvatskoj, koja je i članica Europske unije, članica NATO-a, koja poštuje i različite međunarodne konvencije, koja poštuje Ustav, zakone, štiti pravni poredak Republike Hrvatske i neovisnost i samostalnost naših ključnih državnih institucija. I ja vjerujem da ćemo na tome tragu i u tome smjeru svi zajedno nastaviti, jer smatram da je to i dužnost nas kao Hrvatskoga sabora, kojeg su izabrali neposredno građani, da upravo poštujući Ustav, zakone, poštujući proceduru, prije svega izbora, dakle za čelna mjesta, ne dozvoli uplitanje od nikoga, niti od jedne dužnosti političke ili niti od jedne grane vlasti, da vrši pritisak na neovisna tijela. I tu ćemo vrlo čvrsto, snažno, kao i prilikom izbora za predsjednika Vrhovnog suda, ne dozvoliti da netko mimo zakonske procedure, mimo onoga što nalaže i Ustav, radi kako bi vršio pritisak na bilo koju instituciju.